Evo, večeras smo uoči dana sjećanja na žrtve Vukovara, na žrtve Škabrnje. Ovdje u Škabrnji došli izraziti poštovanje, sjećanje, pijetet prema žrtvama strašnog zločina koji se ovdje dogodio 1991. godine, ne samo za 69 ubijenih toga dana, nego i za skoro 100 Škabrnjana koji su nastradali u tim mjesecima Domovinskog rata. Ovo su trenuci kada se sjećamo važnih i bolnih trenutaka u povijesti hrvatskog naroda, prijelomnih trenutaka u Domovinskom ratu, koji je temelj Hrvatske države, temelj naše slobode, temelj naše neovisnosti i bez žrtve hrvatskih branitelja ne bi bilo ni države, ni slobode, niti demokracije u kojoj danas živimo. I stoga i ovdje u Škabrnji i naravno sutra u koloni sjećanja u Vukovaru iskazat ćemo kao i svih godina do sada na dostojanstven način poštovanje prema onima koji su dali najviše za Hrvatsku. Niste mogli ne vidjeti ljude koji su okrenuli leđa, uziknuli u jednom trenutku, sramite se zbog dolaska potpredsjednice Vlade Anje Šimprage, što kaže? Čuli smo i vidjeli smo. Ono što bih htio kazati je da nije ovo prvi put da predstavnici SDS-a, SDSS-a, Srpske stranke koja je u Hrvatskoj politička stranka i koji su dio parlamentarne većine i koalicije sudjeluju u danu sjećanja. Bilo da je raniji potpredsjednik vlade Boris Milošević stalno bio u Vukovaru, bilo da je bio u Kninu, tako je i večeras ovdje potpredsjednica vlade Anja Šimpraga, da bi iskazala poštovanje, poslala poruku mira, pomirbe, poštovanja prema žrtvi i naravno normalnoga suživota hrvatskog naroda u Hrvatskoj sa srpskom manjinom. Predsjednik Republike je danas bio u Vukovaru, sutra će biti ovdje, vi ćete obratno. Danas ste u Škabrnji, sutra u Vukovaru. Jeste se namjerno izbjegli ovoga puta ili je možda dogovor dvaju protokola takav? Nema nikakvog dogovora, dakle mi smo kao i svake godine u Vukovaru 18. studenoga. Podsjetit ću i hrvatsku javnost da je odlukama naše vlade, naše parlamentarne većine, taj dan i neradni dan, dakle uvršten je kao dan kada baš svi oni u Hrvatskoj koji žele iskazati poštovanje prema žrtvi Vukovara, isto tako prema žrtvi Škabrnje, to mogu učiniti bez da uzimaju slobodan dan ili godišnji odmor, budući da je taj trenutak izrazito važan i bitan u suvremenoj hrvatskoj povijesti. Mi smo svoje protokole, svoje obaveze organizirali kako smo smatrali da je najbolje. Danas smo unatoč i sjednici vlade i posjetu španjolskog kralja htjeli i došli u Škabrnju, a sutra ćemo biti u Vukovaru, nema niti nikakvih dogovora, niti nikakvih planova. Svako donosi svoje odluke, vi znate da je danas u Vukovaru i potpredsjednik vlade Medved i ministar obrane Banožić, ni saborskih zastupnika, a i sutra će ovdje u Škabrnji biti 4 ili 5 članova vlade, dok će ostali članovi vlade biti u Vukovaru. Je li vam osobno žao što neće biti te poruke političkog jedinstva sutra, dakle s obzirom da predsjednik neće biti u Vukovaru? Je li to loše? Mi smo tamo svake godine. Ja bih se vratila na ovo moje prvo pitanje. Dakle, kažu ljudi da su vas molili zapravo da ne dođe gospođa Šimpraga tu. Jesu li te molbe došle do vašeg stola? Pa gledajte, mi smo došli iskazati poštovanje, zajedno s nama je došla i potpredsjednica vlade. Ona je došla ovdje u dobroj vjeri da se pokloni žrtvama i da iskaže pijetet prema onima koji su stradali u strašnom zločinu 1991. godine. Dobro, ali sam pitala jesu li došle njihove molbe do vas? Mi smo razgovarali danas ovdje sa našim kolegama, ja razumijem teške traume i osjećanje obitelji, prije svega onih koji su nastradali, obitelji i majke, supruge, djecu. To su užasne patnje, užasni bolovi, ali isto tako mi moramo kretati kao društvo prema međusobnom povjerenju, prema pomirbi, a dolazak potpredsjednice vlade ovdje u Škabrnju
nije ništa što bi odudaralo od politike koju mi vodimo protekli godinu. Ja smatram da je za budućnost Hrvatske, uz svo poštovanje prema obiteljima, svo poštovanje prema hrvatskim braniteljima, svo poštovanje prema žrtvama, jedini put prema naprijed je suživot i pomirba. Može još kratko porez na ekstra profit, ima poduzetnika koji se bune, kažu da je to diskriminacija, što im vi odgovara? Pa ako baš treba ovdje danas o tome možda... Kratko, ja mislim da sam o tome rekao danas sve na uvodu u sjednici vlade. Ministar financija je predstavio koncepciju ovoga poreza koji je danas krenuo u javno savjetovanje.